kovanica. Ona je počela nakon odluke vijeća prošli tjedan. Prije toga smo imali mogućnost, kao što znate, otkovati milijun komada da bi pripremili alate. Alati su spremni, otkov je počeo, radit će se u tri smjene, znači 24 sata svaki dan, da bi se do kraja ove godine otkovalo otprilike 420 milijuna komada hrvatskih eurokovanica, s time da će se i iduće godine još nekakvih 230 milijuna otkovati. U sadašnjem planu planiramo pustiti na tržište otprilike 3700 tona kovanica i uz novčanice koje će biti oko 350 milijuna koje će izaći na tržište eura. To bi trebalo zadovoljiti potrebe za gotovinom i zamjenu kune 1.1. kada do nje dođe. To je veliki logistički napor, njega prati isto tako kao što obično ističemo i povlačenje sadašnjih kuna iz optica. Tu se radi otprilike milijardu i 100 milijuna komada kovanica i 500 milijuna novčanica, 320 iz optica i nekih 180 milijuna strateških rezervi. Na to možete zamisliti koliko je to opsežna logistička operacija koja je pred nama u idućih 6 mjeseci. Sasvim sam siguran da će to uspješno biti napravljeno. Ljudi u kovnici, na evo ga došao je Damir Volta, koji je predsjednik uprave i njegovi kolege rade, evo ga, dan i noć će raditi u tri smjene i siguran sam da ćemo to uspjeti sve postići i da će trgovci, građani, poduzeća, svi biti opskrbljeni sa kunama i kovanicama i novčanicama na vrijeme 1.1. Ja bih se još jednom htio zahvaliti svima koji su do sada bili uključeni u ovaj proces, uključujući 50.000 građana koji su glasali za pojedine motive koji su na hrvatskim eurokovanicama, kao i svim ostalim stručnim službama Hrvatske narodne banke i vanjskim članovima komisija, i sada je pred nama baš ovaj proces još same proizvodnje i distribucije koje će trajati ne samo 6 mjeseci, nego naravno i u idućoj godini. Znači.